Nogometaši Osijeka remijem bez pogodaka završili su pripreme u Svetom Martinu na Muri igrajući ogled sa devetoplasiranim klubom Mađarske prve lige ZTE Zalaegerszegom. Osijek je bio bolja momčad, imao više prigoda, ali problem je postala realizacija. Iako je trener Nenad Bjelica ponovno izmiješao momčad i dao prigodu i onim igračima koji nisu igrali ili su se tek oporavili od težih ozljeda. Moram biti zadovoljan sa svim što smo ispunili, zadovoljan sam i sa utakmicama. Bez obzira što možda rezultatski još to nije na nivou na kojem očekujemo, ali ne pripremamo momčad za prijateljske utakmice u pripremama, nego pripremamo za ono što nas slijedi i bit će dugačka jesen, nadam se, s jako puno utakmica, tako da je sad prioritet pripremiti momčad za ono što nas očekuje tijekom jeseni. Bjelica ističe kako pravu formu momčad tek treba dostići i kako se još traži, a dobit za klub bit će sigurno oporavljenici, igrači koji su prvi put nastupili nakon težih ozljeda, poput Endokita i Grezde, a čeka se još na Silvu i Brleka. Oni se svi oporavljaju, bit će brzo ili su neki već na terenu, tako da mislim da smo mi u tim igračima i dobili određena pojačanja za ono što slijedi i naravno da su ambicije iste kao u prošloj sezoni i da želimo se boriti za vrh i nadam se i biti na kraju osvajači neke titule. Ne skrivaju Osječani ambicije osvajanje poneke titule, ali zato će im biti potreban kvalitetan, ali i širok kadar. Bjelica će računati na više od 20 igrača i njih kombinirati u tri natjecanja gdje će Osijek igrati Europi te domaćem prvenstvu i kupu. Za sada nijedan igrač nije otišao iz kluba, a došla su trojica. Ima i konkretnih ponuda, pregovaramo, vidjet ćemo da li ćemo ići u neki transfer ili nećemo ići u neki transfer. Mogu samo reći našim navijačima da ukoliko se odlučimo za prodaju nekog od naših stožernih igrača, da ćemo ga pokušati zamijeniti sa isto tako dobrim. Mi u ovom trenutku smo zadržali sve igrače od prošle godine i nismo na prvu ponudu pristali prodati naše igrače tipa Igor Silva, Mjerez, Kleinheisler itd. Naglasio je trener Osijeka kako mu je cilj dovesti još jedno pravo pojačanje i to na poziciji desetke ili ofenzivnog veznoga i na tome se intenzivno radi, pa bi uskoro bijelo-plavi mogli dodatno ojačati svoje redove. Generalku pred početak nove sezone i utakmice sa Šibenikom Osijek će imati u subotu protiv srbijanskog prvoligaša iz Bačke Topole u Gradskom vrtu.